Oaza mediteranskog štiha oko Čerinske crkve i tradicija susreta pod obližnjim hrastovima. Počelo je misom zahvalnicom koja je ujedno služena i za zdravlje onih koji su sinoć trebali biti dio manifestacije. Šaroliko društvo među okupljenima, od pjevača do povjesničara. Svi su došli pozdraviti Antu i poslušati što ima za reći čovjek rođen u Čerinu. Hrvatski emigrant Ante Beljo, iz čijeg životopisa izdvajamo aktivnost u krugovima Amnesty Internationala, promicatelj hrvatske kulture u Kanadi te sudionik u hrvatskom političkom životu nakon 90-ih te predsjednik Hrvatskog žrtvoslovnog društva od 2016. godine. Sinoć je naglasak stavljen na njegovo najnovije ostvarenje uz 75. obljetnicu Blajburške tragedije. Tragedija koja nikako da se otrgne ideologijama koje je nagrizaju i postane zdravo mjesto sjećanja na ubijene. Činjenica je da je Blajburg kroz, pa može se reći, kroz 50 godina bio jedna tabu tema i ona je isto bila tabu tema i u zapadnim zemljama, demokratskim državama i bila je u komunističkim državama. A da, kako je to bilo u bivšoj Jugoslaviji, to znamo sami koliko se kažnjavalo samo ako je neko napisao par redaka vezano s Blajburg i spomenio Blajburg. Knjiga je skup Beljinih autorskih tekstova, arhivske građe i dokumenata obje tadašnje zaračene strane. Cilj je dati što cjelovitiju sliku kako bi se i Blajburg stavio u pravi kontekst, u domovini Ivan Nje. Zašto je Hercegovina posebno osjetljiva kada joj se daje stigma zločina, govorio je i jedan od predstavljača. Prvi zločin je bio u Hercegovini 41. koji je izazvao sve kasnije što je bilo. To je bilo u Struge Gorica, kod Čapljine, kad su pitomci, ročnici Stare Jugoslavije iz Bileće, podoficijske škole, gore, kako se zvala tada u Bileći, sa odredom četnika, došli u Čapljinu i ubili su tada u 3 dana 24 čovjeka, 19 Hrvata i 5 muslimana. Civila, žena i djece, staraca ubili. To je ostavilo jednostavno traga na ljudima i na mlađim ljudima koji nisu znali da postoje. Pa ljudi nisu znali da su imali strica, da je nestao u ratu, da je nestao u 45. na križnom putu, da je poginuo, ko je bio, ništa. Jednostavno, do 90. godina nisu znali da su imali tako neko. Danas smo došli onda u situaciju da se s tolikim žarom te, kako se zove, daje vrijednost tim raznim nevladnim udrugama, zapravo koje su plaćene od raznih vlada ili od raznih skupina u svijetu, koje to žele prikazati na jedan sasvim drugi način. Nakon predstavljanja knjige nastavilo se druženje uz glazbu i odabrane stihove hercegovačkih pjesnika. Prvi susreti pod hrastom održani su 2005. godine. Ideja vodilja bila je oživjeti uspomene na pokojnog fra Janka Bubala, koji je ovdje okupljao književnike i intelektualce.